Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli u još jednu video lekciju za prvi razred srednje škole. Danas ćemo završiti priču s primjenom trigonometrijskih omjera u planimetriji i to na zadacima, na primjerima sa zadacima na skružnicom i primjerima iz života. Ponovimo najprije što smo naučili o krugu i kružnici u osnovnoj školi. Kružnica je skup svih točaka ravnine jednako udaljenih od neke čvrste točke te ravnine. Čvrstu točku označimo sa S i zovemo središtem kružnice. Radijus je dužina koja spaja središte i neku točku na kružnici. Krug je dio ravnine omeđen kružnicom. Nama je obojan žutom bojom. Tetiva je dužina koja spaja dvije točke na kružnici. Dijametar je najdulja tetiva kružnice, prolazi kroz središte kružnice. Dijeli krug na dva polukruga, odnosno kružnicu na dvije polukružnice. Kružni luk je dio kružnice omeđen s dvijema točkama na kružnici. Kružni isječak je dio kruga omeđen sa dva polumjera i sa kružnim lukom. I konačno, ako oduzmemo trokut ABS od kružnog isječka, dobijemo kružni odsječak. Kružni odsječak je dio kružnog isječka omeđen tetivom i duljinom kružnog luka. I na kraju, ako od veće kružnice oduzmemo manju kružnicu sa istim središtem, dobijemo kružni vijenac. Ovakve dvije kružnice koje imaju isto središte, a različite polumjere, nazivamo koncentričnim kružnicama. Nadalje, postoji središnji kut kružnice alfa. Središnji kut kružnice je kut kojem se vrh nalazi u središtu kružnice i određen je, dakle, polumjerima R, dva svaju polumjera R i duljinom luka kružnice L. Za dani središnji kut kružnice možemo nacrtati i obodne kutove. Što je obod? Obod kruga je kružnica, pa je obodni kut kružnice kut kojem je vrh jedna točka kružnice. Nacrtajmo pripadajući obodni kut za kut alfa, odnosno luk L, tako da nam je jedan krak kuta AT crtano, odnosno da prolazi kroz polumjer kroz središte kružnice. Taj će nam biti posebno zanimljiv, zato smo ga nacrtali. Naravno, obodnih kutova ima beskonačno mnogo, ovdje možete vidjeti još jedan. Prisjetimo se poučka o obodnom i središnjem kutu. Poučak kaže da je središnji kut jednak dvostrukom obodnom kutu, što se može vidjeti i na ovoj animaciji kada smo oznake zamijenili sa vrijednostima. Osim obodnog poučka o obodnom i središnjem kutu, postoji Talesov poučak o obodnom kutu nad promjerom kružnice koji kaže da je nad promjerom kružnice uvijek pravi kut. I to će nam biti dosta bitna činjenica, odnosno poučak koji ćemo koristiti kao primjenu trigonometrijskih omjera. Ako niste sve uspjeli ponoviti što ste naučili u osnovnoj školi o krugu i kružnici, preporučam da putem sljedeće poveznice odete na edutorij za 7. razred i ponovite temu krug i kružnica. Riješimo prvi primjer. Neka je promjer kružnice 16 cm. Kolika je duljina tetive kružnice kojoj je pripadajući središnji kut jednak 70 stupnjeva? Napišemo najprije što nam je zadano, promjer kružnice 2R, središnji kut označimo ga s alfa i neka nam je tetiva određena s točkama A i B. Napravimo skicu. Dakle, imamo kružnicu sa tetivom, krajnjim točkama tetive A i B. Nacrtamo pripadajući trokut ABS. Pripadajući trokut nam je jednako kraćan. Znamo da je polumjer kružnice 8 jer nam je promjer 16 i da nam je središnji kut 70. Međutim, da bi dobili dužinu AB pomoću trigonometrijskih omjera treba nam pravokutni trokut, pa ćemo sad ovaj jednakokračni trokut osjenčati, odnosno označiti pripadajući pravokutni trokut
i uočimo da nam je pola tetive AN nasuprotna kateta našem polovičnom kutu alfa. Stoga možemo iskoristiti trigonometrijski omjer za sinus. Sinus polovičnog kuta alfa pola je nasuprotna apsolutno AN kroz hipotenuza R. Iz ove jednakosti slijedi da je apsolutno AN R sinus alfa pola. Uvrštavanjem vrijednosti za R i alfa možemo dobiti AN. Međutim, možemo odmah i izračunati AB. AB nam je 2 puta AN jer nam je N na polovištu tetive AB. I uvrštavanjem dobivene formule AN dobijemo formulu za AB 2R sinus alfa pola. 2R nam je 16, alfa pola je 35 stupnjeva, pa je konačno rješenje duljina tetive je 9,2 cm. Primjer drugi. Pravilnom osmerokutu duljine stranica A 4 cm upisana je i opisana kružnica. Izračunajmo polumjere tih kružnica. S pravilnim mnogokutima ste se susretali u prošloj video lekciji. Dakle, zapišemo što nam je zadano. Označimo s RU polumjer upisane kružnice, s RO polumjer opisane kružnice. Skicirajmo naš pravilni osmerokut. Dakle, sjećate se da je za pravilni mnogokut bitan karakteristični trokut. Dakle, ovdje smo isto označili jedan karakteristični trokut. S obzirom da se radi o osmerokutu pripadajući središnji kut alfa, dobijemo tako da puni kut 360 stupnjeva podijelimo na 8 jednakih dijelova. Dakle, dobijemo da je alfa 45 stupnjeva. Sada da bi izračunali polumjere opisanih i upisanih kružnica, znamo da nam je polumjer opisane kružnice krak jednakokračnog trokuta, a polumjer upisane kružnice visina tog trokuta, istaknimo pravokutni trokut. Dakle, u ovom pravokutnom trokutu kut nam je alfa pola, nasuprotna kateta nam je poznata a pola ili 2 cm, Stoga da bi izračunali polumjer opisane kružnice koristimo trigonometrijski omjer za sinus. Sinus alfa pola je a pola kroz polumjer, odnosno polumjer je a kroz 2 sinus alfa pola, a nam je 4 pa se 4 i 2 mogu pokratiti, ostaje 2 kroz sinus 22,5 stupnjeva. Uvrštavanjem u džepno računalo dobijemo da nam je približno polumjer opisane kružnice našeg osmerokuta 5,2 cm. Polumjer upisane kružnice možemo dobiti sada da pomoću Pitagorinog poučka, međutim uvijek je bolje ako se može uputnije koristiti zadane elemente za traženje rješenja nego ove koje smo dobili i usput još i zaokružili. Stoga ćemo mi uočiti da nam je polumjer upisane kružnice priležeća kateta našeg poznatog kuta, pa ćemo iz trigonometrijskog omjera za tangens dobiti da je tangens polovičnog kuta a pola kroz polumjer, odnosno polumjer je opet 2 kroz tangens 22,5 stupnjeva i pomoću džepnog računala dobijemo da je približno 4,8 cm. Primjer treći. Koliki je obodni kut nad tetivom kružnice duljine 8,5 cm ako je polumjer kružnice 10 cm? Opet zapišemo, neka nam je duljina tetiva označena s D, polumjer sa R. Nacrtajmo kružnicu pripadajuću tetivu. Dakle, traži se obodni kut. Zapisali smo da nam je beta upitnik. Nacrtajmo obodni kut. Dakle, znamo da obodnih kutova ima beskonačno mnogo, međutim nama je interesantan upravo onaj obodni kut kod kojeg možemo primijeniti Talesov poučak o obodnom kutu nad promjerom kružnice, jer tu dobijemo pravokutni trokut. Dakako, mi nećemo koristiti obodni kut pri vrhu B, nego će nam biti zanimljiv obodni kut beta, koji je obodni kut za danu tetivu AB.
Dakle, sad vidimo da se radi o pravokutnom trokutu. Tetiva nam je nasuprotna kateta traženog kuta. Hipotenuzu imamo, to nam je promjer, odnosno 20 cm, pa možemo pomoću trigonometrijskog omjera za sinus dobiti konačno rješenje našeg kuta. Dakle, kut beta je približno 25 stupnjeva i 9 minuta. Primjer 4. Pod kojim se kutom vidi Zemlja s Mjeseca? Da bi odgovorili na ovo pitanje, potrebno nam je još nekoliko podataka. Trebalo bi istražiti koliki je polumjer Zemlje, koja je udaljenost Zemlje od Mjeseca. Ako ste to već do sada naučili, onda samo zapišite podatke, a ako ne, potražite na internetu i vratite se riješiti ovaj zadatak. Dakle, otkrili smo da nam je polumjer 6371 km, a udaljenost Zemlje od Mjeseca 384.400 km. Traži se nekakav kut kojeg možemo označiti sa fi. Pokušajmo napraviti skicu. Dakle, imamo Zemlju. Mjesec nam je na određenoj udaljenosti. Dakle, znamo da nam je, kada promatramo iz neke točke izvan kruga kugle, odnosno po osnovnog presjeka kružnicu, onda vidimo jedan dio samo te kružnice, odnosno kugle, odnosno pripadajuću duljinu površine kugle ili dio luka kružnice, što možemo dobiti tako da povučemo pripadajuće tangente iz promatrane točke na kružnicu. Znamo da su nam tangente pravci koje dodiruju kružnicu u jednoj točki. I druga stvar koju znamo je da nam je tangenta okomita na polumjer kružnice. Sada kada smo se prisjetili još i ta dva podatka o kružnici i pravcu, možemo uočiti pravokutni trokut, označiti kut fi, u stvari za naš pravokutni trokut je fi pola. Vidimo da nam je nasuprotna kateta poznata, polumjer kružnice, odnosno polumjer Zemlje, i da nam je poznata udaljenost od središta Zemlje do točke na Mjesecu iz koje promatramo Zemlju. Nadamo se da ćemo jednog dana i mi otputovati na Mjesec i moći promatrati Zemlju s Mjeseca, pa ajmo vidjeti koju površinu Mjeseca vidimo, koliki dio. Dakle, možemo iz trigonometrijskog omjera za sinus dobiti sinus polovičnog kuta je r kroz r plus d. Dakle, kada to zbrojimo, dobijemo omjer, uvrstimo u džepno računalo i polovični kut nam je 0,93417 stupnjeva. Pretvorimo to u minute, dobijemo približno 1 stupanj i 52 minute. Dakle, vidimo i sami da nam baš ova skica i nije proporcionalna. Da bi bila proporcionalna, Zemlja i Mjesec bi nam morali biti točkice. Dakle, skica nam doista služi samo da bi nam olakšala razmišljanje i modeliranje ovakvog zadatka kako bi dobili točan odgovor, odnosno rješenje. I primjer 5. Sidro bačeno u more je na konopcu dugom 26 metara. Ako je konopac u odnosu na morsko dno pod kutom od 50 stupnjeva, kolika je dubina mora? Dakle, znamo da je vrh konopca do površine mora udaljen 3 metra. Napišemo što nam je zadano. Označimo nepoznatu veličinu sa D i dopunimo ovu fotografiju sa skicom. Dakle, znamo da nam je duljina konopca 26 metara, kut napetosti konopca sa dnom, morskim dnom je 50 stupnjeva. Uočimo pravokutni trokut, označimo katetu nasuprot kutu alfa s d. Dakle, možemo primijeniti trigonometrijski omjer za sinus. Dobit ćemo da nam je d alfa, l sinus alfa, što nam je uvrštavanjem umjesto L 26 i umjesto alfa 50 stupnjeva 19,9 metara, dakle približno 20 metara. Međutim, možemo uočiti da nam je to udaljenost od mjesta gdje je, dakle od točke, od mjesta gdje je bačeno sidro,
pa do dna, stoga je potrebno još oduzeti i ovu tu visinu, odnosno nadmorsku visinu točke iz koje je bačeno sidro, što iznosi 3 metra, pa možemo odgovoriti na pitanje da je dubina mora približno 17 metara. I za kraj, nekoliko ideja za projektne zadatke primjene trigonometrijskih omjera, odnosno za istraživanje gdje se sve mogu trigonometrijski omjeri iskoristiti za rješavanje svakodnevnih zadataka, problema i nepoznanica. Na sljedećoj poveznici imate nekoliko zadataka s trigonometrijskim omjerima zadanih fotografijom, odnosno slikom. Evo, ovo je prvi zadatak i jedan dio drugog zadatka gdje imate na slici prikazane sve potrebne poznate elemente i sa oznakom varijablom je označen nepoznati element. Dakle, ovdje možete riješiti zadatak i ispod ove tipke rješenje se krije odgovor kao provjera jeste li dobro to napravili. Osim toga, imate na edutoriju za srednju školu trigonometrijski s temom trigonometrijski omjer aktivnosti za samostalno učenje i za samostalni rad, koje preporučam da prođete kako bi dobili dodatnu inspiraciju, odnosno ideju gdje se sve može trigonometrija iskoristiti u rješavanju svakodnevnih problema. Ugodno učenje i istraživanje trigonometrijskih omjera i lijepi pozdrav!